Na terasi hotela Kvarner u Opatiji brojne turiste točno u podne dočekala je glazba Puhačkog orkestra Lovran i čaše pjenušca na već tradicionalnoj 10. novogodišnjoj zdravici. Na 10 jezika pa i na kineskom izravno su im se obratili opatijski gradonačelnik i najbliži suradnici kako bi im poželjeli sreću i pozvali ih da se opet vrate u Opatiju. Mislim da gotovo sve jezike koje smo danas čuli, da svi gosti su prisutni, ali posebno ću naglasiti i našu počasnu građanku Lili Pilato koja je došla upravo zbog toga u Opatiju. Naime, najviše noćenja ostvareno sa kineskom tržišta, zahvaljujući jednim dijelom i gospođi Pilato koja je puno napravila u ovom turističkom dijelu. Inače, za Opatijsku rivijeru 2019. godina bila je izuzetno dobra. Ostvareno je oko 1.280.000 noćenja, 2,5% više nego 2018. i 422 dolazaka, što je 5% više. U 12. mjesecu ostvareno čak 44.000 noćenja, 6% više nego lani i svakako su tome pridonijela i događanja. Konkretno advent gdje je napravljen veliki iskorak, festival čokolade koji je ove godine imao rekordan broj izlagača, rekordan broj posjetitelja. Za novogodišnje blagdane u Opatiji je radilo 27 hotela u kojima je novu 2020. dočekalo oko 4500 gostiju. Najviše iz Austrije, Italije, Slovenije i Njemačke. Njima svakako treba pridodati tisuće posjetitelja iz okolnih gradova, županija i država. Najboljim željama i budućim druženjima nazdravilo se uz pjenušac poslužen u ekskluzivnoj čaši s ugraviranim prepoznatljivim opatijskim simbolom, djevojkom s galebom, koja je gostima ostala kao jedinstven poklon. Puno Opatija, prekrasno vrijeme, gosti zadovoljni i eto, ja samo mogu poželiti ne da ostvarimo bolje rezultate, samo da ponovimo ovogodišnje koji su bili rekordni. Ali ukoliko je po onome što je Opatija juče ponudila i danas, mislim da ćemo mi ponovo u Opatiji oboriti turističke rekorde. Nojan, salute! Jako lijepo i to treba da ostaje tradicija i dalje. Stvarno je bilo lijepo. Bili smo na Kastavu i isto bilo prekrasno, lijepo. Vidjeli smo vatromet skroz čitav Kvarner, lijepo je bilo. Sada smo došli, idemo po Hrvatskoj. Ovo nam je stvarno srdačna dobrodošlica. Ljudi su malo sretni, pozitivna energija. Idemo u novu godinu, ulazimo kao pozitivni ljudi i to je najbitnije. Gdje ste dočekali? Dočekala sam na tržnici Opatijskoj i mogu reći da je bio tribut Queen fenomenalan. Rasplesala sam se, mislim, super je bilo. Želje za ovu godinu su? Pa najviše zdravlja. Ja mislim da je to danas najbitnije, a ostalo sve će doći. Bože, ova prilika da čestitamo svim vašim gledateljicama i gledateljima sretnu novu godinu sa puno zdravlja, puno ljubavi, mira i puno poslovnog uspjeha.